Ljudi to zna, zapravo ja sam prvi vodio pregovore sa srpskom stranom, negdje od 92. kad je bilo na Sarajevskoj premijeri, ja sam bio za predništvo, ja sam bio za ovdje i sve ja smo bili osnovali KPD. I onda sam vodio pregovore, jedan tjedan smo išli u Sarajevoš, a drugi tjedan su oni dolazili u Osijek, tamo u Pokreku. Hoću reći koliko je to teško, to je bilo posrednika, bila evropska misija, to su oni sabavljavši s nami izgledali. Mi jesmo uspostavili nekakav ljudski kontakt i oni su na koje jedne, ovi su misterali da uspostavimo takozvanu crvenu liniju, pa smo mogli intervenirati kad se događa neki incident i tako dalje. Međutim, oni su meni to u povjerenju rekli, jednostavno, to je mi smo pregovarali sa jedna, oni nisu kontrolirali tu situaciju. Za to vrijeme, dok sam ja vodio te pregovore, to bilo 2-3 mjeseca, u Osijeku je ubijeno od 200 ljudi. I ja sam onda, znate, teško je to, imaš osjećaj koji se ti neki način prijavio. Onda sam zamolio Goriša kada me zamijeni na neko mi drugi, jednostavno hoće reći kako je to mogu tako na trebalo dobiti pregovore, ja slažem. I kad sam negdje u četvrtom mjestu izašao iz Bosne, onda sam nastavio sa našim vladnim organizacijama. Jedan vrlo intenzivan, ne mislim da je to moja neka uloga, nego samo hoću reći da znam kako se to odvijalo. Zapravo tu smo, zahvaljujući i međunarodnim ovim organizacijama, posebno našim centrom za mir i drugim drugima koji su se ovdje pojavljivali, zapravo imali jako puno događanja koje su na neki način pripremali ono što je poslije Ivica 98. napravio. Te nevladne organizacije su pripremali da se ljudi sastajali iz jedne i druge strane u Mađarskoj. Bilo je to organizirano, bilo zvalo se to mogli su se sastaviti obitelji iz jezikne strane, zatim recimo ja sam sudjelovao na susretima prosvjetnih radnika iz jezikne strane i tako dalje. Dakle, tu se događao jedan ovako intenzivan proces međusobno ponovno zbližavanja, to su dobro ljudi koji su i poznavali međusobno. Međutim, ono što je tu bilo opet teško, zapravo zanimljivo je bilo da u Baranji smo imali lakšu situaciju. Tu iz Baranje su nam stalno dolazili, nekakve manje su bili nekako ljudi uplašeni. Međutim, iz Vukovara jednostavno nikom nismo mogli dobiti. Mislim, tamo je bilo toliko nekakav strah. Ja sam imao tamo naravno ljude koje poznam, da sam im pisao, tako, nitko se nije usudio doći kad te susjeli. Došao je jedan kolega, onaj koji to vrijeme više nije bio u Vukovaru, nego bio u Vojvodini. Inače, mirovnjaci iz Vojvodine su nam puno pomogli, jer su oni bili tu ta nekakva za organizaciju i tako. Tako da je to bilo dosta značajno. Posebno to što je Katarina vodila, prvo su nas okupili iz cijelog svijeta eksperte da se napravi jedan program za osposobljavanje mirovnih volontera, to je bilo u Švedskoj, i tamo je Institut Life and Peace pomagao da se ovdje napravi taj jedan projekt, gdje smo školovali jedan program od 250 volontera, mali ljudi, uglavnom koji su educirani kako raditi sa tim postratnim situacijama. Kad je izvršen na ova službena, ili da kažem, reintegracija. Dobro, što nije reintegracija, povuka se povijeska i tako dalje. To je bilo izvršeno. Ti su ljudi bili raspoređeni u mnoge sredine gdje su oni radili s građanima i tu se događale značajne stvari. I mislim da je to bio jedan vrlo vrijedan posao. Sad, bili su i drugi koji su na to. Ono što mi se sad čini da zapravo ne postoji, mi jednostavno sad više nemamo, čak mislim da se i mirovne organizacije malo morale
ljudima da se stvari malo povežu, da se malo dovode stručnjaki, da se razne sredina i tako. A tu da mi imamo jednu, znači, zanimljivo. To se ništa ne zna. To se niko ne zna da se to događa. Jedna djeca koja je provodila je dobila priznanje Njemačkoj za to što radi. Ja bih dobila Hrvatsku. Dobila je to, da, ali kada neko služi, nije dobila. Jednostavno, mislim da u Hrvatskoj malo koji zna što je ovo napravo. Da je to možda problem što se te stvari više događaju nekako dobro, mirovljanci tako javne, ali rade su ljudima i nije baš nikom da budu jako uvijek. Ili neki dan sam malo bio oduševljen sa onom emisijom, kad je baš bilo u Vukovaru, onda je voditeljica dovela dvije mlade, mislim, djevojke od srednje škole, tako je, koje su vrlo onako optimistično gledali u budućnosti povrata i tako, i dovele su tri poduzetnice koje tamo pokreću posao. I to je izvanredno, to treba te ostane primjere, ja sam to pohvalio, ali zanimljivo koliko se mogao pročiti pacijentu sve prevati. Nema, ja sam da se zove i drugi ljudi, znate, da tamo žive, kako da kažem, žive ljudi, to je Vukovar i ostali više nacionalnosti ljudi. I osim toga, nije samo Srbi i Hrvati, tamo imate Mađari, imate Rusini, odnosno ta multikulturalnost Vukovara koja je i sad zapravo neprepoznata, čak i ove škole koje Hrvatsko odrijeva srpsko. Šta se omeni. Ko će reći, to više na celom sredinu treba odreći neka druga rješenja. Još jednu stvar sam htio reći. Ja sam imao puno poznanika iz tih područja i kolega i tako. I zanimljivo je da se njima, kad je taj rad se dogodio, oni su zapravo svi živjeli u jednoj multikulturalnoj sredini, oni su među sredinima i rodbinima. Se srušio sustav vrijednosti. Oni jednostavno više ne vjeruju u to da je moguće živjeti u jednoj više nacionalnoj sredini, kao što su živjeli, to loše završilo. I sad je to zapravo, ja mislim, jedino je mladi ljudi koji nemaju te komplekse, ali koji stariji vam imaju taj problem, jer se njima zapravo to kako su nekad živjeli osvetili da su loše prošli. Hvala vam svima. Ja bih sad otvorio publici, a gospođa Škarova još budu će nas ranije napustiti, pa ako imate neko pitanje za nju, dakle vas dvoje morate oko sedam ići, da ako imate neko konkretno pitanje, da mi sad je vrijeme, pa da krenemo, evo. Evo ja ću mikrofonu. Evo samo bih zamolio gospođu Škarovu da nastavi s onim što je počela, pa završila. Naime, zašto misli da se mirna integracija tako slabo valorizira, pogotovo u odnosu na uvijek, onda učenite da se na neki način sramimo, kao da se sramimo mirne integracije. Zašto je to tako? I da li to što se toga sramimo, to prinosi svim ovim problemima o kojima se govori, o suživotu i o integraciji, o kojoj su govorili i gospođica Kači i gospodin Vrkić. Ajmo možda još, ako imamo dva, tri pitanja, da prikupimo, možda imamo onda više toga za odgovarati. Imamo li još nešto? Da. Evo, dakle, to je tema koja mene prilično muči, kako sam aktivni sudionik svih događaja od 90-ih, živi svjedok vremena. Nekako se čini da je jako puno napora uloženo, to Ivica i svi oni koji su radili u to vrijeme znaju da su radili 24 sata dnevno. Strašno puno energije uloženo da se uspostavi mir. Naime, evo, ja ću samo za one mlađe koji ne znaju, smo imali tri misije u Hrvatskoj, mirovne. Jedna je bila UNTES, druga je bila, odnosno treća je bila UNTES, druga je bila UNTES, druga je
Zašto ove dvije nisu uspjela, a treća je jedna? Nekoliko razloga. 92. godine kad je Hrvatska bila potpuno okupirana, mirovne snage su došle i došla je mirovna misija UNPROFOR. Imala je svoje ciljeve. Da uspostaviti mir, vratiti prognanike, izbjeglice, uspostaviti civilnu vlast. Nisu uspjeli. Mandat je propao. Hrvatska je tražila da se makne. I ono su se maknuli. Došla je UNPROFOR. Nova misija, isto je imala svoje ciljeve, vratiti stanovništvo, uspostaviti nekakvu gospodarsku razmjenu za početak i vratiti provesti lokalne izbore, nisu uspjeli. Hrvatska je tražila završetak tog mandata jer više nije mogla izdržati. I onda se poduzela vojna akcija, prvo u jesen, pa u uvijek. Sad se postavlja pitanje da li uopće bilo reintegracije ili treće misije da teh vojnih operacija nije bilo. To je nešto što je već Ivica govorio. Da li bi Hrvatska i da li je Hrvatska trebala u ovu treću akciju, dakle, vratiti okupiranje istočne dio Hrvatske vojnice. Bilo je pripremljena vojna akcija, zvala se Vukovarska Golubica, međutim, do nje nije došlo. I bolje da bi došlo, jer da je došlo, on je nastao totalni rat. Totalni rat. I tu bi žrtve bile strašne. I tu je praktički prvi dodir sa Srbijom izravno dodir. Tu je bio Novosadski korpus, tu je bilo sva sila na obožanje iz Jugoslavije. Tu bi nastao kolaps svega. I sad, zašto ova treća misija uspjela? Mnogi će vam reći u Hrvatskoj da nije bilo i Bljeska i Oluje, ne bi bilo mirne reintegracije. Dakle, politički splet okolnosti, odnosi, snaga, i ja bi se svi tožila. Da nije bilo ovih dvije vojnih operacija, vjerovatno mirne reintegracije ne bi bilo. Odnosno, zašto je ona uspjela? Uspjela je zato što je stvarala mir. Nije samo čuvala mir kao što su radile ove dvije vojne. To je prva razlika. I sad, taj mir treba nastaviti stvarati. Ne u smislu mira, ali u smislu rješavanja problema. Biti stalno aktivan, biti stalno prisutan. To vam, na primjer, akcije, stanje iza akcije Bljeska Oluje, iza Bljeska se dogodilo, iza Oluje baš i ne. Bljesak je, iza operacije Bljesak, stvari su se vrlo brzo normalizirale, sad to je druga priča zašto je to tako, a iza Oluje nije to baš bilo tako. Nisu se dugo vremena normalizirala situacija, pa čak i danas vam je to područje poluprazno. Za razliku od toga, reintegracija je ratila život. To je bit priča, ratila život. I uspostavila je život. I stalno je radila na uspostavi toga. I zato mi se čini da u dovoljnoj mjeri ne valoriziramo taj strašan napor, strašan trud, jedinstveni model koji je Hrvatska uspjela. Mene kad dođem u Ukrajinu pitaju kako ste vi to uspjeli. Tamo isto ima problema demilitarizacije. Može se primijeniti. Može se primijeniti prelazna policija kao jedan od modela za nekakva rješenja. Može se primijeniti model naših izbora, uspostava lokalne vlasti, integracija ovih javnih sektora, sve se to može primijeniti. Isto kao i Hrvatska. Ima nekih, kao što sam rekla, specifičnosti koje se ne mogu primijeniti. A to je sad ta kreacija koja ostaje za nekakvu novu misiju. I zato kažem, da Hrvatska u Ujedinjene narode i na kriznom žarištu cijelu šalje mirotvorce, a ima ih preko 200, oni koji su aktivno radili na uspostavi mira. Bilo bi daleko bolje i daleko uspješnije. Šalje vojnike. Šalje vojnike, a ne šalje mirotvorce. Ne znam, sam vam govorila. Mislim, zbog čega je
Zato što je, zato što mentalni sklop, zato što mentalni sklop naših ljudi bolje je pobjeda u ratu nego pobjeda u miru. To je naš stav. Ja bih samo jednu rečenicu sa ove perspektive solidarnosti žena. Ko ste primijetili, i gospodin Urkić, ali ima gospodin Morić, mnogi su sudjelovali u muškarci u mirnoj integraciji, ali nekako najeksponiranija žena je bila gospođa Vesna Škare-Ožbolt. I ja se sjećam jednog vaših predavanja, kad ste isto govorili o tome, da nekako, sam predsjednik Tuđman možda nije toliko vjerovao koliko ste vi vjerovali da reintegracija može biti moguća. I meni je recimo osoba kao politologinja zanimljivo kada se ide u nekakve mirovne misije, uguraju se, da tako kažem, žene za koje se smatra da će ako uspije, uspije, ako ne, ne. A recimo, jel, mjesec Oluja, to se tiču muškarci i vojna operacija i to naravno slavimo na trgovima i to nam je u fokusu javnosti, a nešto ovako. I osobe poput vas koji su zaista živjeli taj mir su nekako mimo javnosti. Ja imam takav dojam. Zašto ta se ne valorizira ili kakva je danas? To je bilo pitanje zapravo. Mi pitanje je bilo da se zorobaju prostor Škara Ožbolt da ima da je žao što se ne valorizira. Aha, a pitanje je zapravo. A sam pitao da njeno mišljenje vas za to. Pa. I druge godine, zbog čega mislite da je tako da se ne valorizira? Da, dobro. Neću na to odgovarati. Pitanje je gospođa Škara Ožbolt je govorila. Ali ono što ja mislim da je ako mi gledamo danas kakva je situacija, dakle, situacija je kao vraća se unazad. Ne da se ne valorizira, nego se upravo govori da je to bilo loše, da je trebalo vojno napraviti. Da, to je jedna stvar. Druga, što sam rekla na početku, u javnosti se dobiva utisak, odnosno ljudi se žale i na to upozoravaju da nisu riješeni ratni zločini. No? Ja, moje mišljenje je da zapravo, kao što je gospodin Drkić rekao, reintegracija je napravljena, ali na integraciji se uopće ne radi. Nikakva se nije imala politika, oko toga nije se plan napravio, strategija, da se to radilo smisleno, planski, godinama, ne upravo obrnuto, ostalo je da se o integraciji, odnosno o uspostavi povjerenja među ljudima, da to ovisi o lokalnim politikama, a na kraju je to sada nešto što je i na najvišoj razini, to je manipulacija, politička manipulacija zapravo sa žrtvom, sa žrtvama, sa ljudima u Vukovaru, to više ne mogu ni podnijeti. Moje pitanje je zapravo, a šta da mi radimo? Kako? Danas dalje. Jedna od stvari koje ja mislim da ljudi ne razumiju, jer se upravo tako sa nekakvom figom u džepu to radilo, je pitanje zapravo zakona o oprostu. Vi ćete čuti u javnom prostoru i vi ćete čuti od političara da je zakonima četiri, ja, da su abolirani zločinci. Što nije točno. Ja. Što nije potpuno točno, ali ljudi to ne razumiju. Moja nečakine, neka sam rekla, pa ću da nije u redu kakva abolicija. Nisu ni formirani. Ljudi ne znaju u čemu se tu radi. Ja. Možda je isto to bitno da mi na nekakoj visokoj političkoj razini, državnoj razini, da se shvati da je potrebno raditi dalje smisleno i korak u korak, koji bi to korak se bilo. Ako dok čekamo pitanja, gdje se čuje? Komentari. Komentari, izvod. Treba mikrofon. Samo kratko nadovezano na ono što je do sada rečeno, jer bih stvari ipak malo zaoštrio.
kako promijeniti naš mentalitet, kako utjecati na naše medije, kako doći do političke volje da manje slavimo oružje i ratne pobjede, a da više slavimo mir. Jer ovo je velika pobjeda koju ste vi, gospodin Vrkić, svakako veliku pomoć generala Klajna. To je velika pobjeda. Taj mir je veća pobjeda nego rekli ste kako bi strašno posljedice bilo da je tu došlo do rata. Zašto se ta pobjeda mira ne slavi? Ona se ne komemorira kako treba, ne slave se ni godišnjice, ne ističe se dovoljno. I kako mi poruku šaljemo mladim ljudima i djeci našim, ako slavimo samo ratne pobjede, a ne slavimo moć razuma, kompromisa, dogovora, tolerancije i na kraju mirne reintegracije. Samo pitanje za gospodina Vrkića. Jel bi možda, evo, na tragu zašto ne slavimo, da li bi možda Osijek koji je grad s drugim gradovima, koji je uveo građanski odgoj, da li bi Osijek mogao pozvati druge gradove da se obilježava baš nešto vezano s mirnu reintegraciju? Dakle, čini mi se da tu postoji neka prilika koja možda nije iskorištena. Dosta je očito da sa razine vlasti, poput vlade, neće doći taj poticaj. Ali ako se recimo u situaciji kad nije bilo volje za kurikularnu reformu, Rijeka odlučila, pa Istarska županija, Primorsko-goranska, pa grad Sisak, pa grad Osijek, svi građanski odgovor, dakle prepoznajte potrebu. Ovo nije prvi razgovor koji imamo o mirnoj integraciji. Pa sad koristim ovu priliku, jeste razmišljali da grad Osijek i tu ponudi neki iskorak, nešto posebno. Ja ne mogu reći kakva bi to bila proslava. Možda je vezana uz Erdutski sporazum. Ali i te nove prilike, te nove proslave mogu se kreirati. Pa možda evo, baš na inicijativu grada Osijek. Ne možete nacionalne stvari raditi na lokalnoj razini i na periferiji, kao što je Osijek. Bez obzira koliko smo mi dali značajan doprinos i u miru i u ratu, i to ću vam reći na nekim primjerima. Primjerice, mi smo odradili ono što je trebala država napraviti, ne znam koliko nije grad Osijek, je Klajnu dao počasni doktorat, počasni građanin, sve živo što je zaslužio, ali to nema jednaku vrijednost kao što bi imalo da bi imala Hrvatska država. Druga stvar, reći ću na jednom još gorem primjeru. Ja sam sad na neki način zadužen u ime predsjednice Afganistana. Ja ću sad reći jedan primjer koji će totalno do kraja ovu paradigmu ovoga našeg mentaliteta. Dakle, roditelji, svi oni najbliži mjesta pristaju na ono što Veran Matić i ja govorimo. Ajmo tražiti mrtve, a ne Srbije i Hrvata. Roditelji na to pristaju, ali neko ko vodi tu službenu politiku u Hrvatskoj ne pristaje. I on, iako to izgovara, uvijek je negdje neka figa u džepu. I vi ne možete otkopćati taj proces. Ne možete. Jer vi, kao što smo mi u reintegraciji radili, morate naći mrtve ljude. I ne tražite Hrvata i Srbije, ako tražite, onda se trguje jedan Srbin, jedan Hrvat. Ako tražiš mrtve, onda će i Srbi tražiti Hrvati, i Hrvati će tražiti Srbi. To vam je odgovor na pitanje na koji način to se može razvijati. To je prvi dio. Drugi dio. U ratu sam rekao jednu rečenicu. Nas dvoje smo išli u Vukovar, nikad nismo pitali, jer vas neko čeka, ne, mi nikakvu zaštitu pa nam smo imali. Nikad. I kad smo išli, ja dobar dio u toj našoj vlasti s kojima smo zajedno sjedili i govorio da neće ići samo, rekao sam zbog čega. Vi danas imate tu podijeljenost u hrvatskoj vlasti, gdje zapravo problem je u Vukovaru zbog toga što centralno nije riješen u glavi odnos prema životu u Vukovaru, gdje nisu jednaki uvjeti, gdje se vodi politika i ta politika manipulira s jedne strane većinu, s druge strane manjinu, kad kome kako treba.
umjesto da država svojim procesima i svojim pravilima utvrđuje te odnose da ne može niko manipulirati tim ljudima tamo. I završio je rat. Sad moraju biti svi u jednakim uvjetima, oni koji treba procesuirati ti idu na sud, oni koji žive moraju živjeti pod jednakim uvjetima i to je priča bez ikakvog presedana, ali nažalost. Dakle, kao što smo uspjeli završiti mirnu integraciju na način kako jesmo, jesmo onda kada je između zaračenih ili kako god hoće, između dvije strane došlo do konsenzusa, kad je to su Ujedinjene nacije utvrdile pravila i kad smo se po tome ponašali svi jedinstveno, onda su mogli biti uspješni. Dok toga ne bude, neće ni ovo završiti. Možda na ovo provokativno, odnosno malo lošnije pitanje. Dakle, ove godine je bilo 20 godina od završetka mirne integracije. Vlada je imala namjeru obilježiti jako pompozno priču, ništa se od toga nije dogodilo. Meni se čini osobno, a stalno mi nekako da odgovorim na ovo pitanje, jer ga ne mogu odgovoriti. Meni se čini da, kako vrijeme odmiče, nama se situacija radikalizira, odnosno politika nam se radikalizira. Jednostavno, nema se snage nastaviti raditi na integraciji. A ja ću vam iskreno reći, dvojezični problem noća je i dalje ostao. Problem stanova je i dalje ostao. Problem nestalih je i dalje ostao. Problem ratnih zločina je i dalje ostao. I ti problemi se guraju po tepih. Situacija se kao život ide normalno dalje, političari su radikalni nego prije. Ja cijelo vrijeme govorim, imate sliku, oštu sliku Franje Tuđmana, ali jako pobjedbeno ponašanje. Imate lijepu sliku demokratskih političara